Tunis. Točno. Koja je crkva na zagrebačkom Gornjem gradu poznata po šarenom krovu s 2 grba? Crkva Svetog Marka. Točno. Kako u riba nazivamo odlaganje jajašca ženki i mliječi mužjaka? Mliještenje. Točno. Koja je kratica popunila prazninu između SDK i FINE? Zap. Točno. U kojoj je državi 1876. proizvedena prva čvrsta mliječna čokolada? Švicarska. Točno. U koju je neobičnu i maštovitu djevojku u filmu iz 2001. utjelovila Audrey Tautou? Dalje. Amélie. Koje su godine u Zagrebu održane masovne demonstracije protiv gašenja 101? 93. 6. Povijesni grb koje se pokrajine u kroni grba Republike Hrvatske nalazi krajnje desno? Dalmacija. Slavonije. Tko je bila jedina osvajačica teniskog Golden Slama u jednoj sezoni? Štefi Graf. Točno. Potkraj kojeg je stoljeća otkriven elektron i prvi model atomske strukture? 19. Točno. Kako se u grčkoj mitologiji... Slabo, dragi moji. Samo 10 točnih odgovora i ona 3 koja su vam dana. 13 koraka ste ispred lovkinje. Moglo bi se reći, neće biti dovoljno, ali iznenađenja su se već događala. Pozovimo Moranu Zibar. I opet dobra večer. Kondor Matija je sve iznio na svojim leđima, ste vidjeli? Apsolutno. A i mali ptić je rekao, Štefi Graf. Ne bi trebalo biti problema za vas, Morana, A ali... vidjeli smo da danas baš nije moj dan u mjesecu. Da, Nogometnim rječnikom, danas svi igraju kviz. Pitanje je okruglo. tako je. Ako ne damo se Daću od sebe... 110%. Poginut ću na stolcu. To nisu Bilićeve riječi. Draga moja, imate 2 minute. Htio sam jednu. reći jednu. A ovo je dovoljno za 1 minutu. Kako kad, kako kome. A vi vrebajte njezine pogreške, jer tu vam možda leži ključ vaše pobjede. Možemo li, Morana? Možemo. Ekipo, koncentracija, vrijeme, sad. Zastupnici koji se države sastaju u Knesetu? Izraela. Točno. Koji se slavni crtani lik na filmskoj vrpci prvi put našao u filmu Ludi avion? Mickey Mouse. Točno. U kojoj je zemlji general Suharto vojnim pučem zbacio... Indonezija. Točno. Koji monosaharid često nazivamo voćnim šećerom? Glukozu. Stop. Fruktoza. Odgovor je točan. Kokoš. Vraćamo Moranu na poziciju 2. Strašno. Lapsus. Nastavljamo vrijeme. Lapsus, šlapsus, ajmo. Sad. Koji je hollywoodski zavodnik suprug glumice Annette Bening? Warren Beatty. Točno. Kojoj državi pripadaju otočne skupine Nikobari i Lakadivi? Indonezija, opet. Stop. Meni zvuči grčki, ali nisam siguran. Ekipo? Grčki. Grčkoj. Indiji. Blizu. Da. Idemo dalje, nastavljamo vaše vrijeme sad. Kod kojeg se grada početkom srpnja 1863. vodila bitka prekretnica Američkog građanskog rata? Gettysburg. Točno. Prema čijim su romanima snimljeni filmovi Metastaze i Ljudožder vegetarijanac? Alen Bović. Točno. Koju modnu kreatoricu zovu i bakom panka? Vivian Westwood. Točno. Koje se potkoljeno svitkovaca na latinskom naziva vertebrata? Kolutićavci. Stop. Šta je bilo pitanje? Koji se? Kralježak. To je kod Nije što je bilo kralježnika. pitanje? Ekipo? Kralježnak ili šta? Kralježak. Nisam čula početak pitanja, majko. Da, šta je bio početak pitanja? Koji se? Ekipo? Kralješnjaci. Odgovor je točan. Kako očito. Vraćamo Moranu na jedan korak unatrag. Evo ga, bit će gusto. Morana, možemo li? Vrijeme sad. Na snimanju kojeg je filma poginuo Brandon Lee, sin Bruce Lee? Vrana. Točno. Koliko promila iznosi najviša dopuštena količina alkohola u krvi vozača? 0,5. Točno. Kako se naziva klasični bijeli šešir širokog oboda koji se proizvodi u Ekvadoru? Dalje. Stop. Šešir koji se proizvodi u Ekvadoru. Joj. Koji ona ima južnoamerički šeširi, kako se zove? Ekipo, imate li ideju? Panama pada na pamet. Koji Stensona? Nije Ne, Stensona, nego Stenson. kak se... Jedino ovaj Panama pada na pamet. Panama šešir. Ma nije Panama. Neki... Recite. Reci, nema veze. Panama. Panama što? Šešir. Točno. Panama šešir ili panamski šešir, vraćamo Moranu korak unatrag, vrijeme nastavljamo sad.
S kojim pjevačem povezujemo hitove Say You, Say Me, Hello i All Night Long? Lionel Richie. Točno. Koji dio tijela gušterica odbacuje autotomijom? Rep. Točno. Koji je bivši zaposlenik CIA i Agencije za nacionalnu sigurnost dobio? Snowden. Točno. Znameniti esej Alberta Camusa iz 1942. zove se Mit o... Sizifu. Točno. U kojoj je državi skijališta Wengen i Kramontana? Švicarska. Točno. Koji zapadnoslavenski jezik ima najviše izvornih govornika? Češki. Stop. Znam, ruski. Što je rekao, slavenski? Ruski. Zapadnoslavenski jezik. Izvornih govornika, odgovor je poljski. Zapadno, ja sam... Nastavljamo, molim tišinu, nastavljamo Moranino vrijeme. Sad. U kojem su francuskom gradu u 14. stoljeću stolovali pape? Avignon. Točno. Koja se šahovska figura po ploči kreće isključivo dijagonalno? Lovac. Točno. Ekipo, Kako simbolično. A da sam ovo rekla poljski, a on rekao je zapadnoevropski, a ja lupim. lovac ulovio Da. vas 5. Da je bio poljski točan, ne bi vas stigla. A ovako bilo je uzbudljivo, Baš je bilo Morana. gusto. Ne, danas sam... Pomislio sam da ih nećete stići. Škaniclom bi se morala pokriti. Pa ajmo dati riječ najprije pobjednici. Ne, stvarno ste me stisli. Odnosno, sama sam sebe danas išamarala i Samo stumbetala. stiskanjem. Gnjezdo nije bilo loše, ali ipak ne na razini koju bi jedan uravnotežen lovac mogao... Bla, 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 ne mogu više. Preuzbuđena Ma sam. ne, odlično je bilo, baš onako Bilićevski. Ksenija kao kapetanica i majka. Zanimljivo. Šta drugo reći, zabavno. Koji sve Zabavno na svakako. televiziji. Ništa, za mitarenje morat ćete provući karticu ipak. Cijenjeni gledatelji, bila je to još jedna potjera, budite opet s nama, hvala i ugodan ostatak večeri.